Naime, podsjetit ću da je 26. rujna 2018. na ovom gradskom vijeću bilo postavljeno pitanje što se poduzelo, odnosno što će se poduzeti za sanaciju vidljivih oštećenja kolnika koja su izražena u obliku jasno opasnih i naglih udubljenja na par mjesta na cesti Labin-Rabac. Tom prilikom je Županijska uprava za ceste dala jedan opsežan odgovor. U tom odgovoru između ostalog je navedeno da je zbog velikih građevinskih radova koji su se posljednje 2 godine odvijali na području naselja Rabac, te slijedom čega je u kratkom vremenskom periodu navedena prometnica pretrpjela prekomjerno oštećenje kolnika, doživio strukturalno oštećenje kolničke konstrukcije s propadanjem potpornih zidova. Budući da je potrebna obimnija sanacija kolnika s izgradnjom potpornih zidova, Županijska uprava za ceste pristupila je izradi tehničke dokumentacije za izvanredno održavanje kolnika prometnice kao i sanaciju potpornih zidova. Nadalje navode da će samo izvođenje radova pokušati uvrstiti u plan radova izvanrednog održavanja za 2019. godinu. Nažalost, mi smo svjedoci da radovi koji su se izvodili na županijskoj cesti tijekom 2019. nisu bili usmjereni na sanaciji vrlo opasnih dijelova oštećenog kolnika. Ta činjenica zabrinjava zbog toga što se cesta iz dana u dan nalazi u sve lošijem stanju i ona tako predstavlja jednu konstantnu, neotklonjenu prijetnju sigurnosti svih sudionika u prometu. Ono što je ipak učinjeno, to smo svi primijetili ili mogli primijetiti, da je postavljen znak opasnosti sklizak kolnik na mjestu na kojem počinje prvo veliko oštećenje odmah ispod ulaza u Ripendu i onog S zavoja. Prema pravilniku o prometnim znakovima, taj sklizak kolnik označava blizinu ceste na kojem će se u određenim atmosferskim prilikama ima sklisku površinu. U konkretnom slučaju to znači da taj znak ne upućuje na stvarno stanje ceste u prometu, iako i takav znak je dobro došao na našoj cesti u Rapcu. Zbog svega toga napominjem i traži se od strane zainteresiranih građana i šire javnosti da grad Labin putem Savjeta za sigurnost prometa poduzme potrebne mjere i od strane Županijske uprave za ceste zatraži da na odgovarajući način označi i upozori sudionika u prometu o stvarnom stanju na ceste, jer postoji pravilnik predviđa i druge znakove opasnosti, ulegnuća i tako dalje, i da isto tako hitno zatraži sanaciju svih radova koji su naznačeni u 2019. godini. Ovdje nije potrebno dalje obrazlagati što ta cesta znači, ne samo za građane, nego i za turističko mjesto Rabac. Ajmo reći, u presjeku zadnjih 15-ak nazad nikada nije toliko uloženo na tu županijsku cestu. I to je neoborivo i neobranjivo definitivno, gospođo vijećnice. Tako, napravili smo kružni tok. Županijska uprava za ceste je odradila jedan strašan posao, vrlo tehnički zahtjevan, na potezu od rotora prema mostu. I svaki dan prolazite po toj cesti i siguran sam da to vidite i da to uvažavate. I tako. S druge strane, to nije kraj. Još ima puno tamo elemenata koje treba popraviti i zato me raduje podatak koji ću vam sad iznijeti, da je Županijska uprava cesta pred nepunih 20 dana sklopila ugovor sa Istarskim cestama i u iznosu od 600.000 kuna ugovoreni su radovi, tako da će se radovi brzo početi odvijati kako bude dinamički plan tvrtke, odnosno izvođači, kako bude vremenske prilike dozvoljavale. Znači 600.000 kuna radova na sanaciji kolnika i opasnih točaka na lokaciji Labin-Rabac kreće vrlo brzo. Tako da svake godine se nešto napravi, nešto se napravilo lani, nešto će se napraviti ove godine. Vjerujem da nećemo sve završiti. Cesta je i duga i zahtjevna i pod teretom prometa stalno, tako da svi skupa moramo imati razumijevanja i sami prema sebi, i sami prema izvođačima, i sami prema županijskoj upravi, ali nešto ove godine, nešto iduće i mislim da ćemo biti svi skupa jako zadovoljni. Naravno da kad se postavljaju vijećnička pitanja nije da najprije, s obzirom na točku vremena, jer se upozorava da moramo i pratiti samo pitanje postaviti u tom vremenu, nemamo vremena obrazlagati sve ono što je napravljeno. To nitko ne osporava. Iz ovog mog pitanja vidljivo je da ono što je rađeno na cesti
nije bilo usmjereno ka sanaciji onih krajnje opasnih točaka. A vidjet ćete kad pročitate moje pitanje da govorimo o takvim ulegnućima, takvim opasnim mjestima koja bi trebalo biti pravilnim znakovima određeni. Da se sanacija mora napraviti, to svi znamo. Međutim, da se postavi znak da je klizav kolnik tamo gdje je ulegnuće po 30 cm, mislim da to ne odražava pravo stanje stvari. Znači, tu postoje znakovi i za ulegnuća, i za ispućenja, to pravilnik o sigurnosti i prometima, sigurnosti na cestama pozna. Raduje da će se stvari odvijati u pozitivnom pravcu na području ceste Labin-Rabac, znajući da je to prvenstveno važno ne samo za građane Rapca, ni Labina i Labinštine, nego i Rapca kao turističko mjesto koje se pozicionira tako visoko na turističkoj karti Istre. Mislim da je jasno da se radi fazno. Ljudi koji su struka sigurno znaju bolje promet i od mene i od vas i mislim da su maksimalno prilagodili termine fazama radova kako to pita stanje na terenu. Tako da fazno se radi tako kako pita stanje na terenu i jasno je zašto se lani radilo upravo iskope od rotora do mosta i tako. Ove godine se radi nešto drugo što sve skupa ima neki logični slijed i na kraju će dovesti do toga da će cesta biti sigurna i da neće ni trebati znakovi koje neću komentirati, stvarno nisam u slučaju prometa. Županijska uprava vjerovatno ima svoje i cilj je da ne bude nikakvih znakova i da bude apsolutno sigurnost prometa 100% sigurna. Hvala.